Mi smo sada u procesu, prije svega, europarlamentarnih izbora, odnosno treba predati liste do utorka, treba raditi kampanju. Nakon utorka će se predsjedništvo sigurno sazvati. Moj mandat je kao predsjednika uvijek na raspolaganju. Predsjedništvo će izanalizirati sve ovo što sam ja sada govorio, ali i puno dublje, i donijet će svoje odluke. Ali nije isto, podnošenje postavke i davanje mandata na raspolaganje. Dakle, da li izbjegavate odgovornost koju ste izrijekom? Da, ne izbjegavam odgovornost. Moja odgovornost, kao što sam rekao, moj mandat je na raspolaganju predsjedništvu, to predsjednici znaju. Nakon utorka će se izanalizirati rezultati do kraja i predsjedništvo će dati svoje odluke. Jeste li se već čuli?